Vidova gora, najviši vrh otoka Brača, 27. svibnja, anno domini 2020. Riječ je o najvišem vrhu na svim Jadranskim otocima, 778 metara nadmorske visine, a ime je dobila po crkvici Svetoga Vida, koja se nekada uzdizala na vrhu brda, danas je urušena. S vrha Vidove gore, koja se danas nalazi, kao što vidimo, televizijski odašiljač i kućica se gostionicom, kamenim stolovima, u klupama, za odmor, konoba, kakvim nazorom, pjesnom, rodom s ovoga otoka, koji nikad nije tajio svoj brački identitet, pruža se jedinstven pogled prema jugu. Počnimo, evo, s naše trenutno desne strane, s otokom Svecem, između kojega lijevo od kojega se vidi čak i hrid Jabuka, što je prilično rijetka pojava, znači da je nebo bistro nakon bure, pa onda otok Vis, Biševo do njega, Paklenski otoci, evo, otok Hvaru, cijeloj svojoj dužini od Paklenskih otoka, pa skroz gore do Sučurja. Iza vidi se, iza Hvara vidi se Korčula, iza Korčula izviruju vrhovi Lastova, dole opet Pelješac, na koji se nastavlja, kao što vidimo, lijevo, on je ovaj najjužniji izdanak Biokova Riljić, pa Biokovo u cijeloj svojoj dužini, dio Mosora, gore se vidi. A fantastičan je pogled ovdje na veliku uvalu staroga grada, isto tako na plodnu dolinu otoka Hvara između staroga grada, kao što vidimo, na zapadu s jedne i Vrbovske i Bjelice. S druge strane, iza te doline gore, kao što vidimo, goroviti lanac s Svetim Nikolom kao najvišim vrhom. Ovdje dolje, ispod nas, nalazi se Zlatni rat. Kao što vidimo, trenutno iz priloga riječ je o doista velikom, ne samo hrvatskom, nego i mediteranskom, ja, mogli smo reći i svjetskom kuriozumu. Zašto? Zato što, ovisno od doba godine, pjesak se kreće prema istoku Zlatnog rata, prema istoku ili prema zapadu, tako da sam Zlatni rat mijenja smjere. Evo, tu se vidi cijeli pol od Zlatnog rata, pa tamo gore sve do crkve, odnosno samostana Dominikanaca. Cijela ova dolska udolina. Isto tako, evo ovdje, lijevo možemo vidjeti veliki monumentalni križ podignut o 850. obljetnici Hvarsko, Bračko, Biške, biskupije. Križ sličan onome na otoku Hvaru, samo što je ovaj još monumentalniji. I kao kuriozum dodao bih na kraju da je zimi Vidova gora vrlo često pod snijegom, pa ako su ceste prohodne i ako ne puše orkanska bura, ovdje je otočan i rado dolazan. Ovaj pregled panorame s najvišeg vrha otoka Brača završit ću kako bi Zlatnim ratom kao Bola, Brača, pa i Jadrana općenito. Doviđenja, do sljedećeg prilike. Brača,